Pozdrav ekipa! Evo danas je sa mnom moja kolegica, i to jako draga kolegica, Snježana. Dobar dan. I u biti pričat ćemo o nečemu što je postalo goruća i vruća tema na sceni među fizioterapeutima, manualnim terapeutima, trenerima, ali čak i šire, i psiholozima i nutricionistima, a to je nešto o čemu ja stalno pričam, a to je fascija. E sad, što se tiče same fascije i dobrobiti, to sve znate, već sam radila vam predavanja, tako da taj dio znate. Ali ja bih zapravo htjela početi od nečega, a to je zapravo od nekakvog početka, nešto o čemu osobno nisam pričala, a nečemu što je Snježana strahovito stručna, a to je neuroplastičnost. Pa, šta je neuroplastičnost, Snježana? Ajde, please, reci nam. Pa neuroplastičnost je, znači, po definiciji sposobnost prilagodbe mozga na nove situacije i na nova iskustva. Drugim riječima, nekad se mislilo da je mozak prilično statičan što se toga tiče, odnosno karte koje ste dobili, koje su vam podijeljene, to je to. Međutim, nije tako. Jedan dio je određen genetski, ali puno toga ovisi o epigenetici. Znači, o tome u kakvim se uvjetima nalazimo kroz život, i to nam zapravo utječe na to kako će se stvarati naši neuralni putevi i veze u mozgu. Drugim riječima, na svako novo iskustvo mozak reagira da se modificira, adaptira i čak morfološki mijenja. Cool. Zvuči full zanimljivo. Sad bi ja postavila nešto što bi te vjerojatno bilo koji od mojih klijenata pitala, a to su, šta su te veze i šta su ti neuralni putevi i zašto nam uopće ta cijela priča služi? Znači, naš mozak funkcionira po principu obrazaca. To znači da na temelju iskustava da se stvori novi neuralni obrazac. A to znači da se stvori novi put po kojem će naš mozak zapravo funkcionirati. Na svaku sljedeću situaciju on će opet odreagirati na način kako je naučio, odnosno po svojem neuralnom putu. Mm-hmm. Ok, makes sense. Dobro. Da, ukratko. Pa, osim nekakvih tih iskustava, imamo nekakvog i funkcioniranja središnjeg živčanog sustava, koliko sam ja zapravo shvatila u cijeloj priči. Pa nam možeš nešto i o tome reći? Da, ovako. Znači, ako smo često izloženi nekoj situaciji na isti način, to postane taj ustaljeni obrazac, odnosno utabani put. Mm-hmm. To se najčešće i najjednostavnije može objasniti i vidjeti po principu motoričkih puteva, znači motorički neuralni putevi. Šta to znači? To znači da radnje koje stalno obavljamo ih uglavnom na isti način, poznati, i naš mozak će uvijek na istu situaciju tako odreagirati. Znači, dižemo se iz kreveta na istu stranu, sjedamo u auto na isti način, peremo zube na isti način. Znači, to su ti motorički obrasci koji su mozgu poznati i mozak automatski funkcionira po tim obrascima. Da li bi rekla možda da je to nešto što dosta često znam spomenuti kao da su na autopilotu? Točno tako. Točno to. To je to. U biti to je nešto što se koristi isto tako i u jogi. Mm-hmm. Ali ne samo u jogi, mislim, s obzirom da sam već dugi niz godina i joga učitelj i u biti edukator i da zapravo se bavim ne samo jogom kao takvom, nego kao trener, isto tako se bavim i pokretom i kretanjem ljudskog tijela u različitim smjerovima, naravno. Znači fizička aktivnost, što se zapravo može fino pospojiti sa ovim što si malo prije rekla, zapravo taj autopilot. Jer u biti krivi pokret, to je ono nešto što ako ste ikada pristojili mojim predavanjima ili bili kod mene, znate da ću vam onako jašet po kičmi s tim pokretima. U biti
krivi pokreti, znači krivi obrasci kretanja, krivi obrasci ponašanja dovode do utabanih krivih neuralnih puteva. Znači, do krivih neuralnih puteva. To je ono nešto što je isto tako užasno bitno da razumijete. Znači, da nije sve to pod ruku sveto, kako bi se reklo, nego da isto tako ima nekakvu podlogu. Pa, u biti, da bi dobili nekakav maksimalno dobar rezultat, da bi napravili zapravo ispravljanje krivih obrazaca kretanja, krivih obrazaca čak i razmišljanja i krivih obrazaca, sve je pospojeno, to morate razumjeti da je sve pospojeno, znači uključujući naše misli, naše tijelo i našu fasciju, jer moramo se dotaknuti te fenomenalne stvari, a to je fascija. Kod krivih obrazaca kretanja, kod krivih obrazaca pokreta, kod krivih obrazaca ponašanja u tom kontekstu, što je ono što se može zapravo dogoditi? Može se dogoditi da kod tih krivih motoričkih obrazaca dođe do svojevrsne povrede tkiva, odnosno da dolazi do skraćivanja fascije. Znači, dolazi do restrikcije u fasciji, odnosno fascija više nije tako fleksibilna, već na jednom dijelu bude stisnuta. I to nam onda zapravo stvara problem kod kretanja, pa tijelo počne kompenzirati, pa onda dolazimo do drugih krivih obrazaca i onda dolazimo do toga da završimo kod Ane i da nam ona treba riješiti problem. Ja sam rekla da mi mama needs a new bathroom. Ok, šalim se. Da, završite kod mene ili kod moje kolegice, jer u biti radi se o svojevrsnim ozljedama, ali tako? Tako je. Znači, to je nešto što cijelo vrijeme govorim, ta kompenzacija je u biti ono što i ti cijelo vrijeme govoriš, a to je taj krivi obrazac. Fascija više nije onako kako treba biti, onako kako je zamišljena u prvotnom obliku i onda dolazi do tih restrikcija o kojima dosta često pričam i u biti može kroz repetitivne nekakve pokrete, pogotovo ako vježbate nešto full intenzivno, može doći do ozljede i onda ste zapravo na mom stolu, što uopće nije loše, da se razumijemo, ali ajmo to ne raditi i ajmo se zapravo početi baviti na svojevrstan inteligentan način u svome tijelu, jel tako? Pa što bi nam zapravo po tom pitanju mogla još dodatno reći vezano o fasciji? Evo, mislim da nije loše uvijek ponoviti neke stvari, čak i za ljude koji možda jesu preslušali moje predavanje, ali mislim da bi bilo opet ok, čisto da ljudima uđe. To je dosta nova, ili tako? To je dosta nova riječ koja se koristi kod nas, pa let's go. Pa evo, u kratkim crtama da kažemo što je to uopće fascija. Znači, fascije su tkiva koje se protežu kroz cijelo tijelo, kao mreža, i ponašaju se kao jedan organ. Drugim riječima, nešto što se na fasciji dešava na jednom dijelu tijela, neminovno će se odraziti na nekom drugom dijelu tijela. Povezanost. Dalje. Sada, kad dođe do tih restrikcija u fasciji, taj problem treba riješiti, a kako ga najbolje riješiti, nam reci ti. Miofascijalnu tehniku. To radimo opet dvije, ali ti mislim da si puno u tome. Pa zapravo nisam možda to, jesam, da, obožavam raditi miofascijalnu tehniku, međutim dosta radim zapravo taj scar work ili ti zapravo tretman ožiljka gdje već vjerojatno svim živima izlazim na uši. I svaki put je prvo pitanje gdje ste rezani, gdje ste operirani, šta ste slomili itd. Jer upravo ta vrsta kompenzacije što je malo prije Snježana zapravo pričala je nešto što će se odraziti na upravo ovo što je sad opet Snježana rekla, a to je na drugom dijelu tijela. Ne? Znači ako ste uganuli lijevi gležanj, postoji određena vjerojatnost da će vam za 10, 15, 20 godina se pojaviti bol u desnom ramenu. I sad ćete se pitati kakve veze ima uganuti lijevi gležanj sa vašim desnim ramenom.
I Snježana, je li ima ikakve veze? Naravno da ima. Znači, preko fascije koja prenosi signale, koja u principu traži tu statiku, ona će odreagirati na kroz nekakvu kompenzaciju koja se dogodila, znači štedili ste lijevu nogu određeno vrijeme, oslanjali ste se više na desnu, težište tijela otišlo na desnu stranu, pa je tu onda preko određenih zglobnih tijela, fascijalnih lanaca, kinetičkih lanaca otišlo u desno rame i još tek tome kojim slučaju možda dešnjak recimo, možda više koristite i možda ste nagnuti ga ako radite za kompjuterom, znači postoje više varijable, jel tako? Tako je. Znači nije samo jedna stvar, nije to, možda je ovako, možda smo nas dvije to prosto jednostavno rekli kao uganuti lijevi gležnj pa onda desno rame, ali zapravo nije to toliko jednostavno, postoji niz nekakvih zapravo faktora koji će uvjetovati, ali dosta često zna biti upravo ta nekakva suprotnost, dosta često sam kod svojih klijenata vidjela recimo situaciju što si vjerojatno i ti naravno doživjela. Znači, u biti fascija, čisto da nekako zaokružimo možda još tu cjelinu vezano za fasciju, jer bi ja htjela proširiti tu priču na malo nekakve druge stvari o kojima je Snježana ekspert. U biti šta, fascija se sastoji od kolagena, ne? Je li tako? Tako je. Da, i to, kad kažem obično fascija se sastoji od kolagena, da svi kažu, možeš popeglati pore na licu? Ne. Dalje. Elastina. I zapravo matične tvari, ne? I ona je zapravo po svojoj prirodi, pa mogli bi reći tekuća. Onako baš vodenasta, fluidna. Ako se uslijed nekog, znači utjecaja, to je ono što smo malo prije sada rekli, da se fascija stisne, napravi se nekakva restrikcija i zapravo postane kruta u svojoj strukturi, dolazi do tih nekakvih promjena u matičnoj tvari, onda se zapravo pretvori onda u nekakvu želatinastu, zapravo gelastu tvar. I u biti kad radimo na fasciji, znači svi miofascijalni terapeuti i manualni terapeuti koji se inače bave, fizioterapeuti i treneri itd. Koji se bavimo sa fascijom, u biti opuštamo taj dio fascije kroz naše tehnike. Ima nekoliko tehnika, nije samo miofascijalna tehnika jedina, ali u biti ima nekoliko tehnika. Znači tamo gdje je restrikcija to se opušta i zapravo šta radimo? Šaljemo signal u mozak. Znači zapravo preko naših tehnika direktno komuniciramo, zapravo preko proprioceptora, tako, direktno komuniciramo sa mozgom i u biti počinje se dešavati preslagivanje kolagena. I u biti na taj način, i to se zapravo, to ono što ja kažem obično klijentima, to vjerojatno i ti govoriš, molim vas, sljedećih 72 sata su ključna. Tako je, da. Nisu 2 tjedna, nego 72 sata. U biti u sljedećih 72 sata se događaju određene promjene. To, ponekad, ne znam kako je tvoje iskustvo, ali moje iskustvo je ponekad moji klijenti odmah osjete neku promjenu nakon tretmana, međutim isto tako znaju osjetiti i nekoliko dana nakon. Je li tako? Čak i ima situacija kada bude privremeno pogoršanje, pa poboljšanje, ali u principu u roku od 72 sata to je to. To je to. Pa možeš zapravo u biti šta se dešava? Dovodi se do... Da, ovo što si ti sad opisala, to je zapravo jedan vid neuroplastičnosti. Odnosno neuromodulacije koja koristi neuroplastičnost. Dobro. Sad, šta to znači? Neuroplastičnost su zapravo, odnosno neuromodulacija, su sve metode koje koriste neuroplastičnost i kojima interveniramo da počnemo stvarati nove veze u mozgu, da prekidamo stare neuralne puteve i da utabamo nove neuralne puteve. Znači dolazi do promjene u biti. Tako je. Znači, neuromodulacija je proces u kojem koristeći neuroplastičnost mi izazivamo stvaranje novih veza u mozgu. Znači mijenjamo te nekakve, ajmo reći, stare obrazce.
Tako je. I kretanje i ponašanje itd. Onda zapravo mozak to signalizira, percipira, sad kako ćemo to nazvati, kao određenu promjenu na kojoj bi trebalo raditi. I još kad bi u tu cijelu priču uveli svjesnost, možda bi, znači da budemo svjesni šta radimo. Koliko je, recimo po tebi, možda sad skrećem malo sa teme, ali me recimo zanima zato što dosta često pričam s svojim klijentima i vjerojatno sam im beskrajno dosadna i vjerojatno bi me najradije zadavili, ali bože moj. Ali ponavljanje je majka znanja. U biti, kad kažem da trebaju biti svjesni svoga tijela u svakom trenu, da li onda isto tako i kroz recimo tu informaciju koju osobno izverbaliziram sa klijentima, znači tipa ponekad im kažem da sebe promatraju u ogledalo, na primjer, bez veze od primjera, tipa da glava ne stoji kako treba, nego možda im je malo na hero. Moguće da je postojala nekakva disfunkcija koja je nastala uslijed određenih nekakvih stvari. Ne mora biti vezano za fasciju, može jednostavno biti kompjuter ili neka stvar. I sad pokušavam im ispraviti položaj vrata, ramena i sve su nekako iskrivljeni. I onda im dam informaciju da postanu svjesni svoga tijela na način da možda za početak gledaju u ogledalo. Da li to isto tako utječe na tu cijelu priču o neuroplastičnosti i ovome što si sada govorila? Da li je isto tako to moguće? Znači ne samo kroz tretman, nego i kroz svjesnost? Apsolutno. Znači to je, sad proširujemo onda taj pojam neuromodulacije i na druga neka područja. Znači krenuli smo sa tim fizikalnim, znači kako mi sa periferije, sa tijela zapravo šaljemo informacije u mozak i mijenjamo te neuralne obrasce i povratnom spregom se radi promjena. Ali postoje i druge metode, pa tako je jedna od njih i metakognicija, gdje u principu to što si ti navela je povezano sa time, znači i ta svjesnost i nekakvi ti inputi što se tiče svjesnosti o svom tijelu dovode do promjena u percepciji i u neuralnim obrascima. Tako da bi bilo dobro obuhvatiti sve. Znači kod neuromodulacije imamo više tih nekih aspekata gdje možemo postići bolji efekt, a to je upravo to što si ti rekla. Znači klijentu objasniš da u redu, vama je nastala restrikcija, zbog čega je nastala, idemo vidjeti, znači sad ćemo mi tu restrikciju riješiti fizički, ali moramo vidjeti zašto se to dogodilo, da to preveniramo i da se ne bi opet ponavljalo. Prema tome, s obzirom na to gdje je nastala ta restrikcija i ozljeda, ti ćeš pretpostaviti da li slučajno držite glavu ovako dok ste na kompjuteru, da li sjedate u auto na ovaj način, da li, znači pokušat ćeš vidjeti koje su to kretnje dovele do toga i da im to posvijestiš i onda ćeš im reći zapravo da taj dio pokušaju promijeniti, da se stvori novi neuralni obrazac. Osim toga ćeš im reći ta restrikcija vam uzrokuje da vam glava stoji na jednoj strani, vi svjesno sad pokušajte, to je još jedna mala pazlica u cijeloj toj priči, znači svjesno pokušajte taj dio ispravljati. Znači tu si adresirala problem sa više strana, riješila si ga fizički, spriječila si da se ponovo vrati i još si čovjeku podigla svjesnost o tome što se dešava i to sve u paketu onda će sigurno dati puno bolji rezultat nego da ti dođe osoba sa problemom, ti mu riješiš taj problem, nećeš ga sigurno riješiti, ali je bit da se čovjeku taj problem ne vrati nakon tjedan dana, nego da si ti njemu riješila taj problem kompletno. Da, mislim da je to s obzirom na godine iskustva dosta kompleksno, mislim da je to sama, znaš, u radu s ljudima da to ono što smo na početku rekli, ako uopće ste ispercipirali onu riječ autopilot,
mislim da sam u jednom od svojih predavanja pričala o tome koliko zapravo milijuna ili bilijuna misli tijekom dana proleti i taj segment biti svjestan u svakom trenutku to što radiš ili pričaš ili misliš ili govoriš i kako se krećeš je zapravo dosta teško. I to sam zbilja primijetila na klijentima da bude, njima to bude teško. Ne možda meni, možda se, s obzirom da i ti imaš istu struku koju ja, da smo kolegice, nekako možda smo mi malo smo zagrebile dublje u tu priču, ali ne mogu kriviti svoje klijente koji su na autopilotu zato što jednostavno kao da ih život odnese u nekom smjeru, nekoj priči i dosta im to bude teško. Evo, moram priznati da im bude teško i čak u jednu ruku imam i razumijevanja za njih. Apsolutno. Zašto? Zato što nisu oni krivi. Ok, samo pauza. Niste krivi. To mi ja nikad neću reći. Imate trenutno podršku od Snježane. Da, I'm bad cup, she's good cup. Moju podršku nemate, njezinu imate tako da... Sad ću objasniti pa koji dio vas nije kriv. Znači, postoji dio naravno vas koji je kriv, a to je onaj dio koji se tiče odgovornosti. Ali postoji i drugi dio na koji jako teško možemo utjecati svjesno, a to je taj kemijski dio. Znači, kemija, biokemija mozga i možemo tu utjecati, ali potrebne su određene metode. Potrebna je pomoć i sam rijetko čovjek u tom, kad ga se melje život i kad ga prebaci na autopilot, rijetko se može sam iz toga svega iščupati. Međutim, postoje metode kojima možemo olakšati taj proces. Imate sreću. Da. Gdje to uopće ne mora na kraju krajeva biti teško. Naravno, to je sve proces. Znači, idemo korak po korak, biti isto tako blagi prema sebi, jer vrlo često ta krivnja i samo optuživanje nas samo baca unazad, tako je. Nego u redu, svaki trenutak je nova prilika. Znači, nema veze što sam napravio neku glupost jučer prekjučer, u redu, ok, nema veze, idem bolji izbor izabrati u ovom trenutku. Zapravo njegovanje ljubavi prema sebi. Tako je. Ono je nešto što isto znam dosta često pisati, a dobro, mi smo se malo prije našale good cup, bad cup i to što vas ja forsiram. To je uvijek za vaše dobro, za reći dobro. Apsolutno, to je taj dio poticaja. Poticaja da čovjek preuzme odgovornost i da napravi taj prvi za korak. Sebe prvenstveno. A s druge strane, onda im olakšaš na način da im isključiš prefrontalni korteks, taj misaoni dio, do toga ćemo doći. Please do. I sa miofascial releaseom isto tako možeš maknuti taj dio stresa koji se upakira u fasciju i koji nas opet drži u tom nekom začaranom krugu, jer ako se pod utjecajem neke emocije, a fascija reagira na emociju, ako se fascija stisne, to opet uzrokuje i probleme u posturi i šalje opet svojevrstan impuls u mozak da nešto nije u redu. Znači opet da je tu stisnuto, nešto nije u redu i tako se nekako vrtimo u tom začaranom krugu koji se može kombinacijom metoda dobro riješiti. Znači, na primjer, problem stresa ili toga da čovjek kad shvati život mi prolazi, ja sam na autopilotu, ne mogu si pomoći, to mi je sad još dodatni stres, sad se još više ustresiram. Da, stres. Tako je, što da radim? I sad, znači, kad ti klijent dođe, ti ćeš mu odraditi fasciju i oslobodit ćeš mu fizički taj dio gdje se emocija kao kemijski signal utaborila, recimo to tako. Okay. Taj dio ćeš mu riješiti. Zatim, daćeš čovjeku uputu to što i mi kažeš, znači bitna je ta svjesnost.
ljudi morate si posvijestiti da je svaki trenutak sadašnji trenutak i da vi zapravo ste gospodar tog trenutka i da morate u njemu biti prisutni. Obično da nekako se vratim, mislim da kroz tu jogu i taj segment, obično kažem vezano za meditaciju i tehnike disanja. Međutim, nećemo trenutno o tome pričati, o tome više manje znate. U biti, kad pričamo o toj neuromodulaciji, što je sad zapravo i cijelo vrijeme se vrtimo oko tog termina i koristimo recimo i termin fasciju i upravo je sad Snježana rekla da postoje različite tehnike i da postoji taj kemijski zapravo disbalans i ta nemogućnost pomoći kod stresa, jer mislim stres je strahovito prisutan u svim segmentima našeg života, bez obzira što recimo i ona i ja imamo hrpetinu nekakvih tehnika s kojima se bavimo i hrpetinu tehnika koje koristimo i dalje smo, neću reći podložne stresu, nego nije da ćemo izbjeći stres, nije da ćemo se sad premjestiti na nekakvu planinu i biti izolirane od cijelog sadržaja ovog našeg društva, svijeta i svega što nas okružuje, nego, mislim, kako god da okrenemo, bit ćemo prisutne u nekom kontekstu vezano za stres. Pa sad, ja mogu iz vlastnog iskustva reći, Snježana je najdivnija osoba kad ja dođem do svog limita i kad mene krene šusat na sve strane. I naravno, napravim su sve moguće tehnike koje poznam, čisto da se ponovo vratim na nekakav balans. Međutim, ponekad se desi da moram dignuti telefonsku slušalicu i krenuti njezin broj telefona. I u biti, što zapravo Snježana napravi je please do tell. Znači, molim te objasni nešto. Vadim dugačke igle i pika me. U biti radi određenu vrstu akupunkture koja je full komplementarna vezano za fasciju, ovo što smo malo prije pričali, i full je vezana isto tako za tu neuromodulaciju i za tu neuroplastičnost i ono zbog čega zapravo ona meni onako topova i mislim ja nju mogu slušati satima, samo čisto toga da znate. Hoćemo zbog vašeg mentalnog mira to skratiti, ipak. Dobro, ok, skratit ćemo. U svakom slučaju, molim te, reci nam što je to pikanje. To pikanje, zapravo te igle i to sve što ti meni radiš, već bilo par puta sam stavila na story, ali evo, please do tell. Ok, znači, to što ja tebi radim, to je aurikularna akupunktura. Aurikularna akupunktura je jedna vrsta neuromodulacije gdje mi koristimo uho, znači vanjski dio uha, kao određenu vrstu razvodne ploče za mozak. Što to znači? To znači da na uhu postoje točke koje korespondiraju sa određenim dijelovima tijela preko mozga. Prema tome, intervencijom, odnosno stavljanjem iglica na te točke na uhu, mi zapravo šaljemo signal u mozak što da on napravi na periferiji na tijelu ili kako da se smiri, kako da izregulira hormone, znači više sistemski kako da odreagira. Ok, imam ja sad jedno podpitanje. Do sad smo pričali o tome da nas dvije, s obzirom da radimo praktički istu tehniku, a to je miofascijalna tehnika, gdje rješavamo upravo ovo što sam malo prije spomenula, koliko zapravo ta metoda kojom ti radiš, znači preko naših ušiju, koliko je povezana sa fascijom. Isto radiš preko fascije, ali mislim, akupunktura više manje da pretpostavljam da su ljudi upoznati sa tom terminologijom i da znaju na kojem principu to radi. Pa bi ja sad samo malo zagrebla, ne moramo sad nešto ekstremno duboko, ali htjela bi zapravo povezati tu fasciju, upravo to vezano za stres i upravo vezano za taj kemijski sustav u mozgu i upravo to što se rekla vezano za neuroplastičnost.
Je li ima veze sa fascijom? Nema. Ima. Ok. Ima jako veze. Sve nam na kraju ima veze sa fascijom. Koliko god to zvučalo, ali ima. Ovo nije tehnika akupunkture. Znači, akupunktura je kineska metoda koja koristi filozofiju čija, meridijana i tako dalje. Ovo je drugačija tehnika. Ona koristi fasciju. Znači, mi u principu, rekli smo da fascija reagira kao mreža, kao jedan organ. Znači, da, to je zapravo jedan nepregledna, ono što sam zapamtila je nepregledna paukova mreža koja nema svoj početak i svoj kraj. Ne izgleda onako lijepo pravilno ko baš paukova mreža u prirodi što vidite, nego više Picasso stil. Picasso stil fascija. Da, zašto ne? Picasso stil fascija. Da, ono što se dešava zapravo kad se ubode iglica, znači kad mi bilo gdje ubodemo iglicu, dešava se to da se fascija u mikromotilitetu, znači prvo se onako kao usiše oko te igle i onda se u mikromotilitetu namota oko te igle. Automatski mi... To je nekakva vrsta spirale? Mikromotilitet, znači namota se i to nam poteže cijeli lanac, odnosno utječe na cijeli lanac. Isto kao kod miofascial release, gdje mi ukriženim istezanjem na jednom dijelu tijela djelujemo na cijeli lanac. Znači mi na neki način djelujemo na električnost tog lanca i informacija se prenosi kroz cijeli lanac i do mozga i nazad. Sad, zašto uho? Znači, naravno, fascija je i tu prisutna. Ne samo da je prisutna, nego i, ja bih rekla, gusto pakirana. Znači, ovdje su ti fascijalni lanci jako profinjeni, isprepleteni. I uho je jedini organ koji ima sve vrste tkiva. Znači, ako gledamo nakon spajanja spermija i jajne stanice kad nastaje zigota, onda ide ono brazdanje. Znači, brazdanje u kojem nastaju određene vrste tkiva, endoderm, ektoderm, mezoderm, i onda se iz tih brazdi, iz tih vrsta tkiva zapravo razvijaju sva tkiva u tijelu. A uho je jedini organ u kojem su zastupljena sva ta tkiva. Pa imate ovaj mesnati dio, pa imate ovaj čvrsti dio koji korespondira sa kostima, pa imate ovaj unutrašnji dio koji korespondira sa unutrašnjim organima. Znači, ovo je stvarno kao medij za neuromodulaciju u malom. Znači, vi cijelo tijelo možete na cijelo tijelo utjecati preko ovog malog organa, odnosno preko uha. I sad kad zabodete iglicu u određenu točku, znači fascija tu odreagira, šalju se impulsi u mozak i cijela priča se pokreće na razini tijela. Ok, ja ću postaviti jedno potpitanje. Naime, zašto? To što si sad rekla vezano za uho, koliko ima, možda će ovo zvučiti malo beljasto, ali sve ja ću postaviti to pitanje, I don't care. Koliko zapravo je to povezano možda sa refleksoterapijom stopala i dlanova? Naime, što se tiče refleksoterapije, svi znamo da završetci živčanih svih završetaka završavaju na stopalima. I postoji cijela mapa, mislim, u konačnici da ugooglate refleksoterapija stopala, dobit ćete cijelu mapu cijelog tijela. I isto stvari i sa dlanovima. I sad, ti si sad spomenula uho i tu svašta nešto i sad me zanima koliko je zapravo uho se može ukomponirati u tu priču. Mislim, koliko je to povezano, ima to nekakve veze ili nema? Ima veze. Znači, točno kako si spomenula, te refleksne zone koje se nalaze na stopalu, na rukama, isto tvore jedan mikrosustav ili mikrosistem. I mi tu možemo, znači, stimulacijom tih točaka djelovati refleksoterapijom isto do mozga i nazad. Međutim, najbolje se pokazalo uho zato što ono jedino ima
sve vrste. Znači to je zapravo ta razlika. To je ono što sam ja zapravo postavila trick question, je zapravo da mi kažeš koja je točna razlika. Recimo, koju bi recimo korist mogli imati moji klijenti nakon što ja završim kod tebe edukaciju, recimo iz ove tehnike i krenem ih bosti u uho. Već vidim reakcije svojih klijenata. Ja samo moram naglasiti da to stvarno minimalno boli ili ništa ne boli. Ne, it's okay. Nije uopće problem u tome, nego znaju recimo što se tiče refleksoterapije, znaju tu povezanost sa unutarnjim organima, sa svim dijelovima tijela kroz stopala i kroz dlanova. I sad si im spomenula uho i spomenula si te igle i zapravo to je ono što sam očekivala cijelo vrijeme da se kaže, a to je ta razlika. Znači, u uhu postoji još taj plizotel. Da, postoji taj moment gdje je uho stvarno kompletan mikrosustav. Znači, gdje je preko 300 točaka koje korespondiraju sa svim organima u tijelu, gdje mi možemo na tom malom prostoru zapravo napraviti jako veliku promjenu. To je jedna stvar. Druga stvar je ova priča gušće pakirane fascije. Možda je to zato što je ova metoda brža, efikasnija, kompletnija. I zapravo aurikularna akupunktura, kako i ja radim, je temeljena na francuskoj metodi Paula Bougiera, koji je bio neurolog i koji je napravio mapu uha sa tim točkama na temelju toga što je promatrao svoje pacijente unazad 20 godina i mapirao kada neko ima problem sa nečim u tijelu, kako se to odražava na određenu točku u uhu s obzirom na električnu provodljivost. Drugim riječima, znači, ako ispitamo električnu provodljivost na tim točkama na uhu, možemo vidjeti koji organ je u problemu. Znači, ovdje su tu izlazni kanali svih tih živaca i promjenom električnoj provodljivosti i konduktivnosti mi možemo zapravo vidjeti gdje je problem i možemo to odmah adresirati i intervenirati na način da stavimo iglicu ili da pustimo struju ili da stavimo iglice ili da stavimo magnet. Znači, to je nekoliko metoda koje bi ulazile u aurikularnu terapiju. Znači, terapija uha, neuromodulacijska terapija uha. Mislim, djeluje kompleksno, djeluje i primamljivo i zgodno, ali u biti zapravo regeneracija se radi općenito u tom segmentu i kroz tijelo. Mislim, to vam mogu potvrditi iz vlastitog iskustva, da se odmah razumijemo. Znači, i znate i sami da apsolutno ništa ne promoviram što nisam isprobala na sebi. I za što ne mogu 110 čak posto garantirati da radi. I fakat radi. I ne idem kod bilo koga, zbilja tražim vrhunske stručnjake, ovisno žive enciklopedije, by the way. Oprosti, nisam odgovorila na pitanje, što će tvoji klijenti imati? Pa da, mislim, to je ono što sam postavila pitanje, koji benefit ćete vi u konačnici imati? Tako je, da, znači, radi se o tome što cijela priča je, kao što si rekla, dosta kompleksna. Ali, s obzirom na tvoju prirodu posla, mislim da nije potrebno da završavaš cijelu aurikularnu akupunkturu i da znaš i ono što se nekako ne tiče tog područja s kojim ti intenzivno radiš, a to je znači mišićno-koštani sustav, to su ozljede, to je fascija i to je i stres management. Tako je, znači tebe samo u tvom području djelovanja zanima onaj dio koji ti možeš uklopiti u svoju praksu da bi se poboljšala efikasnost tvojih tretmana. Znači zapravo jedna vrsta dodatka. Tako je. Prema tome, znači ono što će tvoji klijenti
dobiti svega toga je da ti možeš brže, efikasnije riješiti problem njima. Super. Znači, očekujte da ću vas bosti. Ali, bit će oduševljeni. Pa, kad se radi o menadžmentu boli, recimo, tu je se jako... Pa zapravo, to je recimo nešto što sam se htjela dotaknuti, taj menadžment boli, zato što bol, i sama znaš, je vrlo, vrlo individualna stvar. Znači, neko ima visok prag tolerancije na bol, neko ima niski prag tolerancije na bol, neko već razvio i ono maltene fantomsku bol. Tako je. Što isto tako, da li se, recimo, možeš ću skrenuti sa teme, ali fantomska bol, i znam da si Molim te skreni. Jer mi je to... Okej. Znači, piknula sam dritom u sridu. Fantomska bol je nešto što se, recimo, to čak imam nešto i u obitelji, se veže taj dio. Osobno nisam nikad to doživjela. Imam i klijente i pacijente sa određenim fantomskim bolima. I samo ćeš nam reći barem rečenicu 2-3 vezano za taj hormonalni sustav koji je dosta bitan. Može. Fantomska bol je odličan primjer kad govorimo o ovim neuralnim putevima i utabanim, znači, putevima po kojima mozak funkcionira. Kada mozak osjeća sa periferije bol, on isto tako tvori jedan obrazac. Ako ta bol traje dovoljno dugo, onda to prelazi u obrazac kronične boli. I to je, znači, obrazac, to je put u mozgu kako mozak funkcionira. Znači, on osjeća tu bol. Čak i kada se makne, znači, uzrok boli pravi iz tijela, vrlo je moguće da ostane ta fantomska bol, odnosno da mozak i dalje vrti svoj film i ima taj svoj... da i dalje postoji problem. Točno. I dalje postoji problem boli. Znači, on ima tu svoju kemiju koju pokreće, koja je povezana sa boli, i to je taj neuralni obrazac. Samo ću te kratko prekinuti, ispričavam se na ovome, zato što ovo što si pomenula, to je podsjetilo, da li postoji mogućnost, mislim, vjerojatno znamo odgovor na to, ali čisto zbog naših slušatelja i gledatelja, da li postoji mogućnost da se ta fantomska bol doslovno trigerira, kroz određeni obrazac nekog stresa, znači kao određena vrsta trigger pointa. Znači, tipa, sve u redu, bol ne postoji, već smo to riješili, i onda se dogodi slična nekakva situacija koja zapravo mozak upravo vrati na tu situaciju, ali postoji nekoliko, ajmo reći, faktora, tipa, da li je to potreba za pažnjom, da li je to potreba za njegom, da li je to potreba za nekom brigom, itd. Znači, postoje određene vrste trigera gdje se može pokrenuti ista reakcija kao što je bila u trenutku ozljede. Znači, i onda neko kaže, ma to ti je sve u glavi. Ne, to je vrlo realno. Znači, to je realno. Znači, full realno. Tako je. Okay. Zato što je tu je upletena kemija tijela i mozak zapravo često ni ne zna da li se ta situacija ponovno stvarno ponavlja. Hoćeš reći da mozak, dobro, ja ću to sad ovako postaviti pitanje kako biste moji klijenti postavili. Hoćeš reći da mozak ne može razlučiti? Često ne može. Aha. Često ne može razlučiti, nego se trigerira se neka reakcija, pokreće se taj neki neuralni put i onda se to sve, da skratim, prevodi na jezik tijela. Znači, isto tako, svaka misao uzrokuje određenu vrstu emocije. Znači, kad pomislimo neku misao, to trigerira neku emociju, emocija pokreće kaskadu hormona. A hormoni su zapravo jezik tijela. Znači, mi sa misli prevodimo preko hormona,
priču na jezik tijela. I to se sve na kraju skuplja u fasciji. Ti stresori koji su zapravo oko nas okruženi, znači svaki put kad mi pomislimo na određenu nekakvu situaciju stresnu, nama se taj hormonalni sustav aktivira. Znači kortizol, o kojemu ja dosta isto tako često i pričam i tupim, znači kortizol krene raditi svoju priču, mislim kortizol jako dobro znate šta sve može napraviti. I onda zapravo se vi nađete u jednoj vrsti u potpunosti onako konstantnog vrtloga iz kojeg je teško naći izlaz. A zapravo izlaza postoje. Dakle, osim tih tehnika, postoje normalno tehnike i kroz psihologiju i kroz, što apsolutno, disanje, znači tehnike disanja, ono što vam ja tu, mene rijetko ko doživljava. Znači tehnike disanja, tehnike meditacije. Postoje recimo trauma relief exercise. Aha, da. O tome sam vam već pričala, o tome i Snježana jako puno zna, nećemo se trenutno time baviti, mislim da ćemo naći nekoga za sljedeći intervju u tom kontekstu, ali u biti je poanta priče da trebamo prekinuti taj obrazac konstantnog vrtloga ponašanja, bez da budete autopilotu, jednostavno postanete, uzmite kormilo u svoje ruke. Što ti misliš o toj rečenici? Da. Uzmemo kormilo u svoje ruke i postanemo zapravo kapitani svog broda ili svog života i svog tijela, svojih misli, svojih emocija, jer ništa nije nerješivo. Ljudi često imaju taj fatalistički neki stav, sve je predodređeno, obično misle na gene. Znači, to je tako zapisano u genima i ja to ne mogu, to je to. Znači, tako je. Međutim, tu onda se poteže jedna druga priča, a to je priča epigenetike. Znači, toga... Rekli smo Pandorinu kutiju slobode i to je to, mislim. Ok, sorry. Znači, epigenetika, vrlo pojednostavljeno i skraćeno, nam govori da smo mi majstori svoje sudbine, odnosno da mi imamo kormilo u svojim rukama i da s obzirom na uvjete u kojima se nalazimo će se naši geni prepisivati, odnosno dolazit će do ekspresije gena i ispoljavanja u fenotipu onoga što trigeriraju okolnosti u kojima se mi nalazimo. Znači, ako mi odlučimo, sad ću to prevesti na jedan ovako jako praktičan jezik, a to je da ako odlučimo da svjesno jedemo, ako odlučimo da svjesno živimo, ako odlučimo da radimo vježbe disanja, ako odlučimo da brinemo za svoju fasciju, posturu i tako dalje, mi stvaramo te uvjete koji će onda uvjetovati koji će se geni prepisivati i koliko ćemo mi zapravo biti zdravi ili nećemo biti zdravi.